Dobroveče i dobrodošli u još jedan pravac. Prema najavama i prema zakonskom roku, 4. ili 5. jun biće dan kada ćemo upoznati ovaj 11. najnoviji saziv Narodne skupštine Republike Srbije, a tog dana počinje da teče i zakonski 90-dnevni rok za formiranje nove vlade, mada prema svim najavama čini se da će taj rok biti znatno kraći, tako da će jun mesec biti zapravo mesec u kome ćemo dobiti i novi parlament i novu vladu. I čini se sve nekako teče normalno i legalno. A za to vreme u regionu. U Hrvatskoj već duže od 3 nedelje nema kvoruma za zasedanje sabora, a Hrvatsku trese i najnoviji skandal Karamarko, bračni par Karamarko, tako da se spominju čak i novi vanredni izbori. U Skoplju je danas Ustavni sud poništio odluku o raspuštanju parlamenta, te se isti sastav u toku popodneva i odložio izbore koji su već bili zakazani za 5. jun, jer su se navodno za njih prijavila samo jedna stranka, to je VMRO, DPMNE premijera Nikole Gruevskog, i takvi izbori ne bi bili priznati ni od Evropske unije, ni od ostatka sveta. U Podgorici posebna telenovela u kojoj je glavni glumac Ranko Krivokapić uz obilnu pomoć opozicije pokušava što duže da ostane na mestu predsjednika Skupštine, a čini se da mu je nekakav cilj zapravo 21. ovog meseca, kada će Crna Gora proslaviti godišnjicu proglašenja nezavisnosti, ne bili on valjda kao treći po važnosti čovjek u Crnoj Gori prisustvovao toj proslavi. Ono što se događa u južnoj srpskoj pokrajini čini se da ne treba posebno ni spominjati. Tamo od 25. augusta prošle godine, od kada je u Briselu postignut sporazum o zajednici srpskih opština, odnosno o sprovođenju sporazuma o zajednici srpskih opština, ni jedna sednica Skupštine nije prošla bez suzavca. Čini se da su se poslanici Kosovskog parlamenta nagutali više suzavca nego što su menjali kravate za ulazak u taj parlament. I tako, gledajući sve ovo okolo, da ne zaboravim Republiku Srpsku, gde ono što pokušava da se predstavi kao opozicija, a zapravo čini vlast na federalnom nivou, ne bira sredstva, ne bi li oborila vlast u Srpskoj. Prilično, onako, bez gađenja za korišćenje nekih, ajde da budem nežna, fondova, uglavnom iz džepa Đorđa Soroša, o čemu smo mi imali prilike i da vidimo papire upravo na ovoj televiziji. Dakle, u poređenju sa svim tim, Srbija zaista deluje kao jedna mirna oaza. Nije li upravo to razlog što ovdašnja opozicija, koja je na ovaj ili onaj način diskutabilno je, ne bih ulazila u to, prešla cenzus, pokušava da nekako napravi sliku da je stanje u Srbiji potpuno isto kao i stanje u regionu o kome sam malo čas pričala. O tome večeras sa vašim i mojim gostima, a to su gospodin Marijan Rističević, narodni poslanik. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. I gospodin Zoran Dragišić, profesor Fakulteta bezbednosti, također narodni poslanik. Dobroveče. Dobroveče. Pa čini mi se da ste dobili od Republičke izborne komisije rešenje. Kad se potvrdi mandat u parlamentu. Dakle, da li je to što je Srbija trenutno jedina, kako rekoh, mirna oaza, upravo motiv onima koji su trenutno opozicija da tu sliku pokušaju da naruše i da nekako se stvori utisak da je potpuno ista situacija u Srbiji kao i u zemljama regiona? Pa, znate kako, opozicija od onog trenutka kad se završe izbori pokušava da obori vlast i da oni dođu na vlast. To je potpuno legitimno. Međutim, nisu sva sredstva u toj borbi legitimna i postoje sredstva koja su demokratska, koja su zakonita i legalna i ona sredstva koja to nisu. Dakle, pokušaj da se od Srbije napravi Bosna i Hercegovina, da se napravi Makedonija i tako dalje su apsolutno nelegitimni, jer vi se možete boriti i kritikovati vladu, kritikovati vlast, ali rušiti stabilnost države svakako nije ni legalno, ni legitimno, pa ako hoćete to je jedan čin koji apsolutno nije rodoljubiv. Na svu sreću, opozicija u Srbiji nema snagu da Srbiju destabilizuje. Srbija je na sreću njenih građana, veoma stabilna država. I sve ovo što ste govorili o dešavanjima u regionu, ne treba zaboraviti da, ajde, često moje kolege vole da kažu da čitav Balkan funkcioniše po principu spojenih sudova, što nije netačno. Međutim, ako pogledamo šta se dešavalo u prethodnoj godini, od početka ove godine do sad, možemo vidjeti da je Srbija bila izvoznik stabilnosti. Nekoliko situacija u koje je Srbija uvlačena. Nešto su bile objektivne okolnosti kao što je izbeglička kriza, gdje je Srbija zaista ne samo regionu nego i Evropi pokazala na koji način jedna ozbiljna država se suočava sa ozbiljnim problemom. Ako se setimo Srebrenice prošle godine kada je bio pokušaj, gdje je bio izvršen napad na premijera Vučića, setimo se na koji je način on reagovao. To je trebao, taj napad je trebao da isprovocira i vladu Srbije, da isprovocira nestabilnost. Međutim, ako imate ozbiljne državnike koji ne brinu samo o nekim svojim rejtinzima i ne brinu o svojoj sujeti, već brinu o budućnosti države i naroda, onda se ta situacija smiri. Setite se onog mini carinskog rata sa Hrvatskom, gdje su Hrvati bili ubeđeni da oni kao članica Evropske unije, članica NATO-a imaju nenadoknadivu političku prednost u odnosu na Srbiju, pa smo vidjeli kako se to završilo. Da ne govorimo o procesu, o briselskom procesu, dakle, gdje također Srbija je ta snaga koja pokušava da situaciju izbalansira, da umiri. Posljednji događaj u Republici Srpskoj, ja sam siguran da je presudan značaj bio i poziv premijera Vučića, ali i njegove svetosti patrijarha, da se strasti smire, jer ne treba zaboraviti da Srbi u Republici Srpskoj ipak kao svoju maticu vide Srbiju i kao svog glavnog političkog lidera. Da, što je posebno dokazao gospodin Dragan Čavić, koji je poručio patrijarhu da crkva nije politička organizacija, ako želi da se bavi politikom, da se kandiduje na izborima i da bi se iznenadio koliko bi loše prošlo. Ali ne možete jednog političara poistovetiti sa čitavim narodom. Dakle, imali smo ipak sreću da vidimo da na tom mitingu jedna i druga strana je bila, govorim o građanima koji su se okupili, i mislim da je to poziv premijera i poziv patrijarha bio zaista blagotvoran. Tako da ja preverujem da je Srbija ta koja može da pomogne u stabilizaciji regiona nego što region može da destabilizuje Srbiju. Jer, znate kako, uvek je pitanje stabilnosti ili nestabilnosti. Nije, ajde, u nauci kojom se ja bavim kada govorimo o bezbednostnom identitetu. Uvek govorimo o izvorima ugrožavanja, dakle o bezbednostnim izazovima, rizicima i pretnjama koji ugrožavaju jedan entitet, i govorimo o kapacitetima tog entiteta, te države, da odgovori na te pretnje. Dakle, u ovom trenutku Srbija ima mnogo veće kapacitete za odgovor nego što su pretnje koje idu prema Srbiji. Tako da ja, eto, zaista ne želim da širim nekakav optimizam koji nema pokriće. Ovih nekoliko primjera koje sam samo kratko naveo ukazuju na to da građani Srbije nemaju razloga za brigu, da je Srbija stabilna zemlja, da imamo snažne institucije. Evo vidite, u Makedoniji izbori ne mogu da se zakažu, ne mogu da se održe uopšte izbori. Kod nas su izbori ipak prošli bez nekih velikih turbulencija, uz sve pokušaje da se ospori legalnost tih izbora. Upravo to sam htjela, gospodine Rističeviću, sa vama. Iskusan ste političar, dugo ste na srpskoj političkoj sceni. Ja sam iskusan poljoprivrednik. I iskusan poljoprivrednik, što je još bolje. Mi to vidimo malo drugačiji način. Ja ne verujem da ono što se u regionu dešava se ne dešava i ne tiče Srbije. Ja mislim da podjednako, a čak i više napora, ti centri moći, razne interesne grupe, to ne moraju biti državnici, to može biti deo međunarodne zajednice, mogu biti interesne grupe koje su servisirale i određene političare na zapadu. Mislim da sve što rade okolo u stvari rade zbog Srbije. To je ono što ja mislim. Veće posljedice smo izbegli zato što nismo kao političko rukovodstvo, pre svega vlada Republike Srbije, pa i predsjednik Republike Srbije, zato što je ta politika bila izbalansirana i što su je građani prepoznali. Teže posljedice smo izbjegli upravo iz tog razloga, jer oni koji su na imperijalan način izvozili demokratiju, govorim, su nas doveli u poziciju da ono što je narod ceo, 90. godina kad su nas polje ugrožavali, dakle, narod je hteo da dobijemo demokratiju i tržišnu ekonomiju, a dobili smo monopole i dobili smo monopole koji su nam izrodili korupciju, a korupcija na određen način 2000. godina kad su nas unutra potkradali, ovi koji su zajedno sa mnom došli na vlast, Oni su uzeli vlast, ja sam ostao u opoziciji. Dakle, u toj situaciji smo dobili korupciju koja je pojela državu i u ovoj državi 2012. godine nije bilo države. Posle promjena, očigledno je da je država povratila deo svog suvereniteta i integriteta i najvjerovatnije da oni koji su isplanirali da jugoslavenske narode, a izvozom plemenske demokratije, ono prepisivanje ustava, razvlašćivanje bivše SFRJ, stvaranje nekih plemenskih država itd., oni su planirali da nas podeljene koriste jedne protiv drugih, međutim njih je iznenadila politika koja je nudila pomirenje u regionu i nudila da nas više ne koriste jedne protiv drugih i mislim da na određeni način je veća meta rukovodstva Republike Srbije zbog pokušaja da uspravi svoju državu. Naravno da se nismo uspravili skroz, jer da bi se neko uspravio, mora ponekad malo i da se sagne. Pokušaj povraćaja integriteta, neuvođenje sankcija Rusiji, onda izbjegavanje rezolucije o Srebrenici, izbjegavanje UNESCO. Dakle, to su doživjeli određeni krugovi, ne kažem svi, jer u politici nije bitno šta su nam rekli, već šta su prećutali i kada su to prećutali. Dakle, to je na određenim krugovima doživljeno kao neprijateljski stav i ja ne mogu da verujem da mi neko prčka toliko mnogo oko njive i da ga ja primećujem oko moje međe, a da se to neće preneti na moju među ukoliko i dalje ne budem pazio na to. Ja mislim da su oni iskoristili čak više sredstava da ubaci u Srbiju i da je na određen način izvršena prilikom upada u RIK svojevrsna agresija. Ukoliko vama, recimo, ajde uzmemo na primjer da je savjetnik naše ambasade u Vašingtonu upao u Republičku izbornu komisiju, centralnu izbornu komisiju Sjedinjenih Američkih Država, kako bi to Sjedinjene Američke Države doživjele? Mi smo za vreme izbora doživjeli da savjetnik američke ambasade... Sve da budem, da vas prekinem, verovatno bi bio izveden sa lisicama na rukama. Vi mislite da ja mislim na gospodina Kradulovića? Ne, mislim... Recimo da to vaši gledalci sami zaključi. Dakle, neko koji je registrovani savjetnik američke ambasade, koji je vođa neregistrovane političke stranke i je upao u našu centralnu izbornu komisiju za vreme zasedanja rada izborne komisije. Ja to vidim kao neku vrstu agresije. Ona jeste. Jednog službenika američke ambasade na suverenu zemlju i njene institucije. Dakle, ima mnogo naših činovnika koji su već uvučeni u te neke razne priče. Postoje razne nevladine organizacije, NUNS-ovi, UNS-ovi, udruženja novinara, Ala Sejdinović, Gruhonjić i tako dalje. Ja kao seljak čovjek vidim da tu postoji zajednički napori da se taj povraćaj integriteta koji je nesumnjiv i koja je Vlada Republike Srbije zajedno sa predsjednikom Republike Srbije, i tu pre svega Vlada vodi spoljnu politiku i ima najveće zasluge za to i povukla je mnogo tih poteza koje idu u korist pomirenja u regionu. Mislim da su oni to doživjeli kao metanje njihovih krajnjih planova i da su uložili čak više sredstava ovde, već zahvaljujući pre svega i tome što je narod posle 2000. godine svestan da se to može namontirati iz polja, zahvaljujući rukovodstvu i spoju naroda i rukovodstva, ta situacija je izbegnuta, uprkos činjenici da su mnogi od njih, evo ovaj Janko što je, Karamarko ste rekli, kod nas je bio Karajanko Veselinović, koji je surovo pokrade na izborima zajedno sa grupom Sanda i pacijenti i tako. To je sve ona grupa, niko se od njih oznojio nije i nikad nije im bilo dosta. Dakle, mi to tako vidimo, oni su uložili, odgovarajuće napore da u proleće, Đurđeva zeleni, odnosno dolari zeleni ili kako se to zove, naravno svima njima osim meni, oni su pokušali to da opravdaju i ja mislim da tih intencija... Vama su valjda zelene njive. Molim? Vama su valjda zelene njive u ovom... Pa, slušajte, mi seljaci zemlju doživljavamo drugačije, mi ne hodamo za žutom patkom i ne vidimo da... Mi svoju državu čuvamo, mi uzmemo onaj grumen zemlje, mi zamislimo da je to naša država i mi to pažljivo čuvamo. Drugačije mi doživljavamo državu nego što to rade u Beogradu. U Beogradu je ludilo politike, to su razne veštačke teme. Zakon o poljoprivrednom zemljištu koji nam garantuje neke investicije odjednom bio problematičan. Imate skup, imate zaustavljena 2 tramvaja, to je cijela revolucija. Niko neće da kaže da je neko napravio neprijavljen skup i da je to vlast tolerisala, ne želeći da urade ono što su oni uradili kad je bio neki protest na Trgu Republike gdje sam ja bio sa suprugom gdje su ubili čoveka na 15 metara cokulama. Dakle, nisu oni toliko bili miroljubivi, mi smo krajnje miroljubivi prema njima i ja dajem za pravo Vladi Republike Srbije da povuče neke poteze koje su protiv SNS većinske stranke. Dakle, ona okuplja sve one, čak i neke protivnike, da bi smanjila broj neprijatelja, da bi uvukla u sistem, da ne bi iscurili van Republike Srbije, da se ne bi borili za neke druge interese. Ja mislim da vlada radi pametno, da pri tome stranka gubi na određene poene, da daje šansu svima da se uključe u odbranu suvereniteta, integriteta i povraćaj stepen po stepen, korak po korak, dakle, da se povrati suverenitet kakav ova država zaslužuje da ima. I ja mislim da u ovom trenutku spoj naroda i rukovodstva je najbolji garant da se neće desiti ono što je razna sandinistička grupa zajedno sa svojim pacijentima zamislila. A moram vas da pitam, neki tvrde da je zapravo Savezna Republika Jugoslavija, kasnije samo Srbija, bila dobar eksperiment pojedinim zapadnim zemljama za ono što se kasnije događalo na Bliskom istoku i Severu Afrike. Prvo bombardovanje, a onda uterivanje demokratije. Od Iraka do Libije, do Sirije pokušaja, do Tunisa, mislim, bili smo svedoci tog arapskog proleća, a sada se nama ovde nameće jedan novi termin, balkansko proleće. Ko priželjkuje balkansko proleće? Koje je naravno asocirano ono što se događa. Svakako da postoje oni koji priželjkuju da se balkansko proleće desi i oni koji na tome rade. Dakle, mi vidimo zaista veliku nestabilnost u zemljama oko nas i to je ono što svakako treba da nas zabrine i to je ono što mi moramo u ovoj zemlji ozbiljno da pratimo i da uzimamo ozbiljno u svim svojim analizama. Dakle, počevši od vlade Republike Srbije kao najodgovornije za vođenje zemlje, pa do celokupnog obaveštajno-bezbednosnog sistema, čiji je posao da prati takve pojave. Ali, naravno, kada govorimo o načinima na koji se subverzivno deluje prema određenim državama, ljudi to, ajde kažem, vrlo uprošćeno svode na delatnost službi bezbednosti. Međutim, savremene subverzije su mnogo šireg zahvata i tu se zapravo najviše udara na ekonomiju, udara se na kulturu, udara se na identitet i na mnoge druge, praktično sve oblasti društvenog života. I ukoliko jedno društvo, namerno kažem društvo, a ne država, nije dovoljno spremno da se odupre toj vrsti, da kažem, soft agresije, onda je ono u velikom problemu. I to je ono što treba građani Srbije jako dobro da znaju, da se država štiti i u poljoprivredi, i u finansijama, i u kulturi, i u medijima. Dakle, ako sedimo i očekujemo da to isključivo uradi, ne znam, bezbednosno-informativna agencija ili vojno-bezbednosna agencija, koje svakako imaju vrlo značajnu ulogu u zaštiti države od te vrste ugrožavanja, onda nećemo biti uspešni u toj odbrani. Dakle, jako je važno imati svest o tome da postoje razni oblici kako se jedna država može ugroziti i imamo čitav niz primjera u svetu. Vi ste pomenuli ovo arapsko proleće, dakle, o njemu su potrošene tone mastila i papira da bi se to objasnilo i mi imamo manje više opise, ali nemamo objašnjenje te celokupne pojave i kada o svemu tome govorimo, vrlo lako je postavljati različite hipoteze, ali te hipoteze je jako teško dokazati. Pogotovo ukoliko imate subverzivno delovanje obaveštajnih službi, što savremene obaveštene službe najviše razvijaju kapacitete da države pokoravaju bez krvi, da se interesi određenih grupa. Dakle, to je gospodin Rističević dobro primetio, dakle, da to vrlo retko vi možete reći da određena država to čini. To su u pitanju uglavnom određene interesne grupe unutar nekih država koje, koristeći različite mehanizme, trude se da ostvare svoje interese, pre svega svoje finansijske i ekonomske interese na određenim područjima. Tako da, kada je Srbija u pitanju i kada je ono što se nama u prošlosti dešavalo, mi možemo postaviti čitav niz različitih hipoteza, ali ćemo ih teško dokazati, pošto te službe se zovu i tajne službe. Te operacije se zovu tajne operacije. Dakle, to nije ono što mi možemo golim okom, čitajući novine i gledajući televiziju, da vidimo. Na kraju vidite posljedice koje su se dogodile. Zato kažem, bez naravno namere da širim bilo kakvu paranoju ili da, ne znam, se ovdje svi pretvaramo u balkanske špijune, ali činjenica da se Srbija nalazi na jednom vrlo trusnom području, da je nestabilnost svuda oko nas, da procesi koji se dešavaju u Srbiji mnogima smetaju. Dakle, prosto vi ako dobijete čvrstu i snažnu državu na Balkanu. To mnogi koji su pljačkali ovu zemlju u posljednjih par decenija, to će mnogima izbiti novac iz džepa. Ja se tu uvek fokusiram na ovaj najvažniji organizovani kriminal u Srbiji, koji je na svu sreću od 2012. godine je njegov uticaj u zemlji značajno smanjen. Međutim, on nije do kraja pobeđen i on će pokušati da na najrazličitije načine se vrati. Ako vidimo različite medijske hajke koje su vođene i protiv premijera Vučića i protiv vlade, dakle vi nemate koliko je samo različitih afera izbačeno, koliko je najnižih, najprimitivnijih napada do sada izvršeno. Dakle, to je sve ako uzmete od 12. godine do danas. Ako samo u tom delu analizirate, trebalo bi nam, ne bi do jutra završili, dakle, da vidite samo 1., 2., 3., 5., 7. afera koje su fabrikovane, najrazličitije informacije i dezinformacije koje su se pojavljivale, vidjet ćete u svemu tome jednu nit. Vidjet ćete da je to nije niti slučajno, niti da je to, ne znam, plod mašte nekog novinara ili urednika, već da iza svega toga stoji jedna dobro organizovana priča. Ali znate kako, ja često mojim studentima kažem da država koja bude srušena subverzivnim delovanjem nekih grupa, takva država i treba da bude srušena. Dakle, ona država koja ne uspe da se odbrani, ona i nema kapacitet da bude država. Dakle, kada je Srbija u pitanju, oni koji imaju nameru da Srbiju poruše na taj način, u tome sigurno neće uspeti. Srbija je preživjela i gore stvari od samo u prošlom veku šta smo prošli. Opstali smo i 90-ih i Srbija će nastaviti da postoji. Srbija je danas jaka i stabilna država i svako ko krene na nju mora da zna da će se suočiti sa vrlo ozbiljnim i vrlo žilavim neprijateljima. Ja zanima šta će novoformirana vladajuća većina u Vojvodini zateći kada bude počela da lista neke papire i otvara neke fijoke? Pod uslovom da ti papiri nisu već krenuli u one mašine za uništavanje. Ja pretpostavljam da će zateći mnogo toga, nego samo da završimo oko bezbednosti, da to uporedim sa 27. martom. Svi znamo da je za nekoliko stotina hiljada funti britanska obaveštajna služba to uradila, Srbi su ušli u rat, pri tome izgubili čini mi se 17% stanovništva. Ali vi ogromnu većinu Srba nećete uveriti u to, ni uz hiljada dokaza koji postoje. Sad pogledajte koji su... Mi ćemo reći ne, to je bilo spontano, narod se okupio, narod je rekao bolje rat nego pakti. Bilo je spontano, bilo je komunistički, bilo kako je da bilo, ali se odnosilo na funte. Dakle, nesumnjivo je da svi izvori potvrđuju da su u pitanju bile britanske funte i da, zahvaljujući britanskim funtama, tada je to izgledalo da je to, ne znam, bolje grob nego rob i tako dalje. Tada je to izgledalo spontano, međutim, kasnije se ustanovilo da su ipak tu radile britanske funte, to što rade danas opet britanske funte i dolari. 0,8% izginulo Engleza, a zato je izginulo 17% Srba. Naše je pitanje da li mi želimo da živimo za sebe ili da ratujemo za druge. To naš narod treba da odluči i na to sam ja u obavezi da ih upozorim. S tim u vezi što je, recimo, zaštitnik i poverenik ili zaštićenik i poverenik, gledalci svakako znaju zašto kažem zaštićenik, su nedavno dobili 80.000 funti za izradu modela zakona o uzbunjivačima. Izrada modela zakona o uzbunjivačima košta jedan bunt papira, jedan kompjuter i jedan štampač. Je li tako? Šta tu košta 100.000 evra, odnosno 80.000 funti? To je drugi naziv za neki plaćeni posao, za preuzete obaveze koje neko kasnije mora dodati. Nepunih mjesec dana kasnije, a ja sam glasao i protiv zaštitnika i poverenika, uprkos tome što je čak i vladajuća većina želela da izbegne neke sukobe sa njima, te nezavisna regulatorna tela i tako dalje, ona su nezavisna od nas, od nekih drugih izgleda nisu. Mjesec dana iza toga su se uspravila obojica, i poverenik i zaštićenik, i udarila na sopstvenu vladu. Pri tome su obojica davali političke izjave sa pozicije nezavisnog regulatornog tela i organa, iako im je to zakonom ugrađeno i zabranjeno da daju političke izjave. I ja vas pitam koliko ostao zaštićenika, naravno kažem zaštićenika, dobili političkih izjava od tada, od kad su proradile britanske funte. Dakle, on je jedan od onih elemenata koji je uzet da ruši stabilnost sopstvene države i pri tome ta velika moralna gromada ne zna kada treba da stane. Dakle, on se uključio u neku kampanju direktno iz državnog položaja i pri tome ima 300.000 i nešto dinara platu. I sad mi očekujemo, najsiromašniji su i najtvrđi u veri u državu, sad mi koji plaćamo te poreze od koga on prima platu, gledamo kako on prima te funte i nekažnjeno ruši taj integritet, jer po Bogu, razumeš, on se zalaže, ne znam, za neke slobode. Ono što ću mi naći u Vojvodini, ja ću navesti jedan primjer. Ovo su nove tehnologije koje je radio Pajtić. Firmi, da ne bila neka reklama, su dodelili za nove tehnologije proizvodnja pogrebne opreme. 20 miliona dinara, ali interesantno da se kredit vraća pokrajinskim organima i organizacijama u robi koju ta firma proizvodi. Dakle, oni su dali proizvođači pogrebne opreme. Prosto morbidno zvuči. 200.000 evra, dakle nije ništa tajno. Nije ni zaposlio tih 20 radnika koje je trebao za nove tehnologije, zamislite proizvodnju pogrebnih oprema, s tim da se kredit vrati pokrajinskim organima i organizacijama u proizvodima koji ta firma proizvodi. Ona sem venaca i kopčega i krstova ništa drugi ne proizvodi. Obilje takvog materijala ćemo naći. Naći ćemo razne dilove i poslove. Ovde je potpredsjednik ovim šupama, je potpredsjednik proizvodio ajvar i slatko. Znači, bez ikakvih rješenja i tako dalje. To je u Markovini kod Aleksandrovca. Dakle, u Markovini kod Aleksandrovca. Ali potpredsjednik čega? Koji tvrdi, molim, potpredsjednik vojvođanske vlade, potpredsjednik stranke koju neko zove demokratska, mada se ona samo zove demokratska. Ona povodavno nije demokratska, baš zahvaljujući tom rukovodstvu. Ovo su mleka i jogurti koje je on isporučivao. Ovo je moja roba koja je zatečena u magazinu, koja je isporučivao Kliničkom centru Vojvodina, pri tome nije imao ni HASAP, ni rješenje i tako dalje. On je naravno koristio onaj servis, dakle, vi imate javne servise koji su trebali da rade onako kako narod želi na izborima. Narod preneo suverenitet na određenu političku stranku jer je država zajednica ljudi. Oni na izborima svoj suverenitet prenose preko nas na vladu i narod je tako odlučio. Međutim, čovjek koji je tvrdio da je dobio 30%, taj isti potpredsjednik na tom njihovom servisu je dobio stvari u Inđiji 7,8%. Dakle, rekao je da ja reketiram upravu za veterinu, ja ne reketiram nikog, ja raketiram tu Demokratsku stranku, odnosno pokušavam da ih na neki način pročistim, oslobodim tih balasta. Dakle, ti javni servisi koji se pojavljuju i koji zamagljuju suštinu da je ova zemlja surovo opljačkana za vreme njihove vladavine. U Srbiji to bilo do 2012. Na teritoriji Vojvodine to činjeno sve do 2016. godine. Dakle, ovo se dešava na kraju njihove vladavine u Vojvodini. Onda možete da znate šta su radili, možete zamisliti šta su radili u posljednjih 16 godina. Ti javni servisi koji naravno su njima bili dostupni, ja nisam bio uživo gost na RTS-u, a da nije bila izborna kampanja od 2000. godine, dakle oni izađu i recimo naprave klin čorbu. U klin čorbu ubace premijera i ubace nekoliko ministara imenom i prezimenom i dovedu jednog poznatog zabavljača, neko bi rekao i klovna, da pri tome uživo u novogodišnjem programu kuva klin čorbu i onda sutradan izađu i kažu da u ovoj državi postoji cenzura. Nađite mi jednu državu koja je tako na otvoren način ismela svoju aktuelnu vladu, bilo koji javni servis u svetu je da je to učinio, pa onda oni koji pričaju o cenzuri, da cenzure ima, o njoj se ne bi pisalo, pričalo i emitovalo, onda ćemo i dati za pravo. Zašto to govorim? Vezano za ovu prvu temu. Jer ukoliko želite da oborite neku državu, ukoliko želite da ponizite njihove građane, ukoliko želite da od toga napravite drugorazredni i trećirazredni protektorat, prvo ćete tu državu proglasiti nedemokratskom. I ja vidim te napore ovih marginalnih grupa koje su silom prešli cenzus, vidim napore tih marginalnih grupa da dokažu da je ova zemlja diktatorska i da su oni neki borci za slobodu i na takav način naprave ulaznicu za malo veće nemire. Ja i dalje tvrdim da Srbija jeste meta tih raznih interesnih grupa, ali zahvaljujući nekim potezima koji su predupredili sva ta nastojanja, oni nisu uspeli da odrade onu vrstu posla za koju čak ja verujem da su plaćene. Već sam izneo primere da su dva nezavisna regulatorna tela, odnosno poverenik i zaštićenik, primili za projekat koji je nosio rolnu papira ili šta je tu trebalo, bunt papira i kompjuter, primili 80.000 funti i gledaj čuda, ba su oni danas najglasniji u tome kako ne znam šta je sve vlada uradila, te zaustavila 2 tramvaja, te tamo su neke 3 kuće u kojima su kupljeni narkomani, koji su trebali da se ruše, srušeni, te zakon o poljoprivrednom zemljištu. Nema nečega da vlada radi, a da oni oko toga ne naprave neke svoje manifestacije koje treba da govore o neslobodi. Dakle, kad neko izađe na njihov servis i kaže to što je već rekao, kad neko, čak pacijente, njihovo zdravlje ugrožava i pri tome dođe i kaže, valjda je to autoprojekcija, da neko reketira neku upravu za veterinu, ja čak ne znam ni gde je ta zgrada. Nikada nisam ušao, dakle mogu da idem na poligraf. I neko to dođe i izjavi. Šta da kažemo o novinaru koji je besan zbog toga što je u Inđiji, zove se Nikola Gruevski, koji radi na jednoj televiziji, koji dođe i kaže ovako, kaže, batinaši i bitange, ostavite Srem na miru. Jer smo se usudili da predamo izbornu listu na teritoriji Inđije pod rednim brojem 1 pre od Demokratske stranke. Izborna komisija, kad smo doneli izbornu listu, je rekla mi ne radimo više, su čekali izbornu listu Demokratske stranke, hteli su da ukradu i naš broj. Ukrali su mnogo toga, Pelješanovići, Varajići, Mutibarići i tako dalje, pa su onda hteli da ukradu broj izborne liste da bi na takav način tuđim glasovima zadržali vlast u Inđiji, međutim i tu lokalnu vlast izgubili, ali me čudi da je jedna gromada od novinara na onom poznatoj televiziji čiji je vlasnik u krajnjoj liniji David Petraeus, koji je nekad bio šef CIA i komandant vojnih snaga, to me kolega malo bolje zna. I zamislite kad nam poruči batinaši, bitange, ostavite Srem na miru, a pri tome izbornu listu su predavali doktor Komazeć, da ne nabrajam sva imena, bivši odbornici, kandidati, pa čak i moja malenkost, i sve vreme je bila prisutna i policija koja nije našla ni jedan primer remećenja javnog reda i mira. Nikada se ova kuća naravno nama nije izvinila za ponašanje svog novinara i komu je dao za pravo da bilo koga nazove batinašima i tako dalje. Ja ne kažem da novinari treba da kleče, ali ne sme ni da kmeči na ovaj način, da kmeče, odnosno da vređaju druge ljude, tim pre što oni svaku našu duhovitost pokušavaju da predstave kao uvredu, posebno moju, a ono vređanje koje mi doživljamo u Skupštini, a ja se nadam da kolega neće u prilici biti da to upozna, Stoko, Đubri i tako dalje, šta su nam sve dobacivali, onda kad Koka Mladenović izađe i kaže ja želim 6. oktobar, da, naravno, želim krv i tako dalje, onda je to duhovito, ubiše se neki, onda je Savez za borbu protiv korupcije. Dakle, kad govorimo o tim elementima, znate li koliko oni treba da imaju članova? 13. Prvo 15, pa 11, pa 13. Znate li koliko sad imaju? 6. Od tih 6, Saša Radulović ili Radulović, mislim dobro zapamtio, dakle, on kontroliše 2. Jedan je Dušan Slijepčević, njegov advokat, a druga osoba je Mile, ne mogu sad tačno da se zove, da se setim kako se gospođa zove, ali ona je radila kod njega u ministarstvu. Dakle, ja vas pitam, koji je to autoritet i koja to vrste maske za političke aktiviste koji su se pozicionirali, pa čak i delovi tužilaštva i sudstva, koje je 2009. godine deformisanom reformom je ušlo, tu su neka vrsta političkih aktivista. Ja to zovem drugopozivci, trećepozivci Demokratske stranke. Kad ovi u Skupštini, kad na izborima ne mogu ništa, onda se aktiviraju ti drugopozivci, trećepozivci sa zadatkom da ovu državu proglase diktatorskom i ne znam kojom već, a ne skidaju se sa medije, dakle ima ih daleko više nego mene, da je proglase nedemokratskom, da se cenzuriše, samo zato da bi oni stekli priliku da budu borci za neka ljudska prava i da se onda nastavi dalje. Vi svakako znate kako to ide dalje. Dobro, nije davno bila 89. Neko će reći bila je. Sećamo se Bukurešta. Upravo ovo o čemu je gospodin Rističević pričao. Diktator, čovjek koji je u jednom trenutku na svom kongresu saopštio da Rumunija više ne duguje ni, tada su bile marke, ako se ne varam, ni jednu marku međunarodnim institucijama i da je od tog trenutka Rumunija kreće svojim putem finansijskim. Nakon par dana je streljan. Pa, znate kako, to je sad je, da li je ta njegova izjava bila tačna ili nije tačna, to je takođe sporno, jer ima dosta onih koji tvrde da to apsolutno nije bilo istina, što je on izjavio. Sad, činjenica da je Čaušesku bio diktator, znači nije on bio neki mnogo je on zla napravio u Rumuniji. Tako da, generalno gledano... Zašto je danas njegov grob najuređeniji u Bukureštu? Nema spora da ljudi prema... Znate kako, i Hitlerov bi grob bio uređen da se zna gde je. Znači, koliko imate onih koji danas Hitlera veličaju i govore, nego ne smeju, Nemačka jaka država, pa ih hapsi zbog toga. Dakle, ne možemo baš svaki protest, ne možemo svaku pobunu proglašavati za nekakvu zaveru i tako dalje. Mislim, prosto postoje određeni procesi koji se dešavaju. To što se desilo možemo gledati od poljske solidarnosti pa preko svih onih događaja 80-ih godina, pada Berlinskog zida, dakle i rušenja socijalizma. Dakle, naravno da su socijalističke zemlje, ako govorimo o tome, bila i tekako pod snažnim pritiskom, jer hladni rat je zapravo bio sukob dve velike ideologije u to vreme. Nema sumnje da su zapadne sile i tekako radile na urušavanju istočnoevropskih zemalja, odnosno njihovih režima, kao što su istočnoevropske zemlje pokušavale da sruše u Evropi i u Sjedinjenim Američkim Državama njihove sisteme. I hapšeni su špijuni jedne i druge strane i tekako tokom 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. Ali prosto socijalizmu je došao kraj, on više nije imao rešenja ni za šta. Dakle, to je bila, ajde da kažem, jedna igra koja se završila tako kako se završila. Dakle, mi mislim da ne treba da vučemo apsolutno nikakve paralele sa Rumunijom i sa onim što se tada dešavalo, jer Srbija je država koja u ovom trenutku širi svoje kapacitete. Srbija je država koja ekonomski napreduje. Srbija je država čije su institucije sve jače. Dakle, i ako pogledate sve pokazatelje od ekonomskih, ako pogledate i stanje bezbednosti zemlje i ako pogledate naš ugled u svetu koji postoji... Da, ali kada se pojave međunarodne ekonomske organizacije koje pohvale ekonomski napredak Srbije, uvek se nađe bar 3 glasa sa ove strane koje kažu, ma to nije tačno. Pa naravno da ne možete očekivati... Laže vlada. Ne možete očekivati od opozicije da vas... To tako u diktaturi. Ma naravno, te priče o diktaturi su gluposti. Dakle, Srbija, zna se šta su diktature, postoji u teoriji objašnjeno, imate indikatore, pokazatelje koji govore da jedna zemlja diktatura... A dobro, dajte mi definiciju cenzure. Pa znate kako, cenzura je kada državne... Kada postoji, znači cenzura može biti, kada postoji državni cenzor, državni službenik koji određuje šta se može napisati u novinama, šta se može reći u novinama. Da li je državni sekretar neko ko predstavlja državu? Svakako. Da li je državni sekretar u Ministarstvu pravde jedno duže vreme sedeo u jednom dnevnom listu dok je vlasnik bio u zatvoru, a sin se trudio da ispuni zahteve tog državnog sekretara? Da, čuli smo za taj slučaj. A kako se tad nije pričalo o cenzuri? Znate kako, mi smo imali cenzuru mnogo goru, odnosno 10. i 11. godine, svi se dobro sećamo šta se dešavalo, na koji način su tada vesti puštane i tako dalje. Danas vi imate brojne primere da apsolutno bez ikakvih posledica možete izaći i reći šta god hoćete protiv vlade, protiv premijera, protiv bilo kog ministra. Dakle, govoriti o cenzuri u Srbiji, možda postoji cenzura u onim medijima koji su pod kontrolom određenih političkih faktora ovde, ali prosto govoriti o cenzuri u Srbiji je apsolutno besmisleno. Druga stvar, koje su to slobode koje se u Srbiji guše? Medijske slobode, vi ste iz medija, ja nisam primetio da se guše. Pročitao sam, u ovom trenutku vi imate, ako pogledate i štampu i ako pogledate televizije, vi imate mnogo više ne antivladinih medija nego što imate vladinih medija. Ako govorimo o kršenju ljudskih prava, ja nisam naišao ni na jedan primjer da je u bilo kom sudskom postupku... Da li znate da je gospodin Pajtić danas prilično hladnokrvno uvredio televiziju Pink tako što je našem novinaru prvo odbio da odgovori na pitanje? Dobro, što je njegovo pravo, da se razumemo. Njegovo pravo, da. A onda je na pitanja zašto vi, gospodine Pajtiću, odbijate... Zavisno, to nije njegovo pravo. On je svoj predsjednik pokrajinske vlade. On ne može da ne odgovori novinara, ako neće. Ako neće, on može da ne odgovori. To je njegovo pravo da odgovori ili ne odgovori. Nosioci javnih vlasti, javnih ovlašćenja bi morao da odgovori. Ali onda je rekao jednu goru stvar. Na pitanje našeg novinara zašto ne želite da govorite za pojedine televizije, ne okrenuši glavu, on je rekao, pa vi niste televizija. I šta onda? Kako reagovati na to? Ja otprilike tvrdim da cenzura ima, ali obrnute, ovdje vlast u cenzuri. Ovo je jedinstvena država da je gotovo vlast u cenzuri. Sad vi pogledajte koje sve elektronske medije kontroliše na određen način opozicija ili oni koji staju iza njih. Pogledajte, jedna, prva, ona... Da ne nabrajam sve te televizije, da ne bude reklama, i sada im smete jedna privatna. Dakle, u RTS-u već znamo ko je urednik, ko je direktor i tako dalje. Svakako nisu naklonjeni nama. Nenad Stefanović je bio naklonjen, koliko ja znam, Građanskom savezu ili tako nekoj političkoj opciji. Direktor televizije, gospođa Olja Kovačević i tako dalje. Svakako nisu oni koji su... Niste rekli, niste bili 16 godina na RTS-u. Ne, nisam bio 26 godina, nisam bio uživo, iako se od 90. godine bavim politikom. A koliko vi niste bili na RTS-u? Pa ja od 12. godine sam bio pozvan samo u jedno snimanje, jedan prilog gde sam nešto rekao. Od 12. godine, od kad sam učestvovao na izborima... Niste mnogo bolje prošli. Pa ne, od kad sam, odnosno od 11. godine, nekoliko sam imao izjava protiv tadašnje vlasti. Učestvovao sam na mitingu Srpske napredne stranke ispred Savezne skupštine i od tada je... Ni u poljoprivrednim emisijama. Dakle, nikad je tema bila poljoprivreda, ni tog puta me nisu zvali. Iako sam predsjednik odbora za poljoprivred 2 godine, nijednom uživo nisam bio ni jednoj emisiji RTS-a i to govori o tome da na određen način delovi vladajuće većine su u nekoj vrsti cenzure. Ja se nisam žalio čak ni kad je nje bilo. Dakle, kada mi je 97. 8. godine po SP zahtevu skidan tom, pa kad se ja pojavim u skupštini, kaže, poštovani gledalci, vi koji ste se kasnije uključili i tako dalje. Dakle, ja se nisam... Da vam prepričamo šta su rekli prethodni. Žalio ni onda. Dakle, nisam se žalio ni sada. Tužno je, dakle, ja ne progonim, niti im pada na pamet da se progoni članovi Demokratske stranke. Ja bi prvi ustao u njihovu odbranu. To što se progoni, na određen način jedna grupa lopova koja je za sebe prisvojila jednu stranku, pri tome njihova izborna lista, neko je to napisao, izgleda kao da se sastavili sudski pozivari. Dakle, na takav način treba tumačiti izjavu gospodina Bojana Pajtića, koji je svakako jedan od prvih koji će biti pozvani na neku odgovornost. Ja verujem da će Demokratska stranka, koja se sad samo još toliko zove, ja se ne borim protiv Demokratske stranke, protiv onoga što je ona postala, smoći snage da otkloni takvu vrstu ljudi koji će nažalost sada biti u parlamentu jer su iskoristili svoje debele novčanike. I gospodin Pajtić kad daje takvu izjavu, on ne razmišlja mozgom, on razmišlja novčanikom. Oni misle ako su napunili svoje novčanike da imaju pravo da maltretiraju novinare kako oni žele. Ali ukoliko neko neoprezno nešto kaže i napravi jednu ružnu pošalicu, čak zbog toga bude smenjen, u takvim situacijama su oni veoma agresivni i zato ja kažem, svaka naša duhovitost za njih je uvreda, a sa druge strane, sve što oni nama kažu, vrlo uvredljivo, oni smatraju to rečeno na duhovit način. Ja ozbiljno ne bi uzimao gospodina Pajtića, međutim, treba uzeti one koji su iza veoma ozbiljno ih ceniti i proceniti, vući u napred poteze koji će kao da sada onemogućiti da određene interesne grupe ostvare preko njih svojim, setimo se onih vetrenjača i tako dalje, pa kaže lupa ko Pajtić za vetrenjačama, zamislio da je Don Kihot, dakle unapred preuzete obaveze gde su oni, kako nisu proizvodili električnu energiju iz poljoprivrede, stočarstva i tako dalje, već baš od vetra su nekom nameštali posao, pa pošto to nije uspelo, onda im je kriva ova vlada i tako dalje. Mnogo toga je gospodin Pajtić uradio, tako da me njegova izjava o medijima ne iznenađuje. Mene možda brine ono što može da stoji da mediji prenose poruku koju emituje kapital i vi imate da se u vreme privatizacije divlje predatorske određene grupe enormno obogatile, da one putem oglašavanja mogu da ucene čak možda i ovaj medij ili neki drugi privatne medije i da kažu mi se nećemo oglašavati na vašoj televiziji jer vi ne puštate gospodina Pajtića koji je najbolji, najlepši i tako dalje i mi hoćemo da vi u buduće budete ogledalce koji će reći da je Goran Ješić najlepši, najbolji političar na svetu. Ukoliko to ne uradite, mi vas nećemo oglašavati, a svedoci smo da su oni vlasnici i tekako zajedno sa svojim prijateljima tajkunima sa kojima idu po Maldivima, treba rufije troše tamo, treba pitati balšu. Ja tvrdim da Demokratska stranka ono što je ostalo od nje, sa ovim rukovodstvom može da pobedi samo na Maldivima, jer tamo ih izgleda više ima nego ovde, tamo je mali broj birača, možda tamo osvoje neku vlast. Ovde je to gotovo nemoguće i oni to znaju. I oni koji povlače konce za tim lutkama, ja ih pretpostavljam da su to kao ono lutkarsko pozorište, ko tu kao neki mapetovci, ko povlači konci iza njih, ja mislim da oni znaju da oni na izborima ništa ne mogu da urade i zato im daju instrukcije da to govore, to je diktatura, ne znam šta je. Tako da mene ta grupa koju ja zovem Drsanda i pacijenti, ona se preporučila da će biti materijala u Skupštini. Biće, gospođo, kad ti dođeš sa svojim pacijentima, onda će biti materijala i tekako za psihijatra, zato što je za mene prvo zanimljivo da prvo treba je zabraniti sama sebe leči, majke. Zato kad je neko na vlasti, on uđe u grupu, jedno pogledajte sad kad uđete, pogledajte gde je bila, u kojim odborima je bila gospođa koja je sad surovo protiv Evropske unije. Dakle, dok mi balansiramo, jer to moramo, ili ja mislim kad bi sad rekli goodbye Charlie, da bi mi imali Ukrajinu na Trgu Republike i da mi pažljivo moramo da vodimo politiku izbalansirano da bi zadovoljili maltene svoje interese tako što ćemo se uklopiti, ono što ste vi jednom rekli, Baja Pašić, privezati naš mali čamac i tako dalje. Za neki veći brod mi moramo da ga odvezujemo i privezujemo, moramo vrlo pažljivi da budemo, plima, osekato. Mi kad bi nešto drugo uradili, onda bi imali goleme nevolje. Zato ona, kada tvrdi da smo mi u Skupštini, ne znam, neki materijal za psihijatra, treba da zna kakve na sve pacijente uvodi. Recimo ona, ulazila je u odbore za evropske integracije, kad je bila na vlasti. Kad je bila na vlasti nije išla da bude ambasador u Minsku i Moskvi, već je išla u Rim. E pa, gospođo, Krim i Rim, to su dve razlike i ona to mora da ustanovi, pa neka sama odluči kako će ona da pruža i kome će da pruža svoje lekarske usluge, jer ja se bojim, već kad me povukla za jezik, kad dođe u Skupštinu meni, nek prilazi prvo, nek izleči onaj oko nje, Janka Sandulovića i koga to beše sve, one surovo pokradene, prvo nek malo tu pogleda ona, inače ima razne prvake, ima u trčanju američke ambasade do Rika, ima onda ono pobednika u skokovima sa balkona i tako dalje, ima pobednika u zavrtanju ruke službenicima i tako dalje. Prvo nek izleči te, pa nek onda se obrati meni. Možda onda dopustim da ona svoje stručne usluge ponudi nekom drugom. Još, nećete verovati, još 5 minuta je ostalo do kraja emisije, a posljednje pitanje za obojicu. Obojica ste aktivni na društvenim mrežama. Na Twitteru ste vi, ređe, vi vrlo često. Hoćete li koristiti i ovaj period kada postanete poslanici, pa kao neki koristiti svoje poslaničko vreme koje provodite u Skupštini tvitovati, ili ćete tvitovati samo u slobodno vreme? Evo, ja sam prvi put poslanik, ovo mi je prvi mandat. Ja ću koristiti Twitter i razmišljam još o nekim društvenim mrežama. Mislim da je to dobar način da poslanik komunicira sa građanima. Biće mi veoma drago da čujem o različitim zakonskim projektima i svemu onome što se dešava u Skupštini. Mislim da su društvene mreže jako dobar alat gde građani mogu da se obraćaju neposredno poslanicima i samim poslanicima. Mislim da je to jako korisno da imate tu vrstu feedbacka u odnosu na ono što radite i da čujete šta građani o tome misle. Dakle, ja do sada bio sam na Twitteru, druge društvene mreže nisam koristio i dalje sam prisutan, mada moje komentari se uglavnom svode na fudbal, tako da sada ću se baviti malo više političkim temama. Što se tiče Twittera, meni je ovo 9. godina, mada koliko vidim ove njihove pristalice misle da sam 200 godina u parlamentu. Dakle, neću ih nervirati, ja to obično radim na pauzima, ni pauzama, nisam ja Twitanovac. Dakle, ja ću koristiti čak i te pauze da malo na džermu ponesem neki cegri i tako dalje, očekujući da će moj bivši kolega doći tamo da pomogne ovim bakicama, da prenese cegere i tako dalje, s obzirom da... Ne, gajbica sa jabukama. Ma može i gajbica sa jabukama, ali to je već zauzeto. Koliko vidimo, on ima sukob oko gajbica, pa moja preporučujem da on i Balša ono malo uzmu tim bakicama da pomognu sa cegerima. Koliko vidimo, oni su na tom djeram, kale, hteli da naprave neku aferu. Dakle, ja ću građanima poručivati u slobodno vreme, dakle, kad se vratim sa Skupštine, sa njiva i polja. Dakle, da ja želim da mi stvorimo Srbiju njiva, šljiva, momaka, devojaka, radnika, seljaka i tako dalje. Da želimo da građanima kažemo da treba da znaju kad treba, što Napoleon kaže, kad treba svući lablju kožu, da dobro gledaju, kad treba navući malo lisičiju kožu, da cene kako to naše rukovodstvo radi, dakle da vrlo dobro znamo kada treba pokazati neku svoju snagu, a kada treba malo biti lukav, i želim da kažem da treba da se ujedinimo oko tog problema, a ekonomija je naš problem u koji su nas gurnuli neki drugi, i dakle tako ujedinjeni povratimo veru u državu, da joj damo smisao, da svojom energijom podignemo ekonomiju, i ja verujem da će za nas tad više ceniti oni drugi koji pokušavaju da nas iskoriste jedni protiv drugih. U toj nadi ja njima poručujem da tako složni, zajedno ujedinjeni pokušamo da podignemo našu ekonomiju, našu državu, našu glavu, našu zastavu. Jeste li se raspitali, samo još na kraju, hoće li vaš kolega poljoprivrednik biti u novom sazivu? Ja sam ih prepolovio, moja namera nije bila da izbacim Pavićevića. Međutim, najverovatnije ono što sam ja Pavićeviću rekao, da se ta njihova grupica ili njih dvojica, kako dvojice ne mogu da budu grupa, da se oni zarezi, zapete, tačkice i tako dalje, na bazi toga se iznosili kako će da dobiju 9% samo. Moja namera nije bila da izbacim Pavićevića, međutim, ispostavilo se da stručnjaci za zareze, da se ispostavilo da gospodin Zoran Živković nije ni 0,001% zarezivao gospodina Pavićevića, i moja namera je bila da izbacim Živkovića, ne Pavićevića, i ako Pavićevića ovo gleda, treba to da zna. Dakle, ukoliko sam ja zaslužen za to što on nije bio poslanik, žao mi je, namera mi je bila da to više ne bude gospodin Živković. Ženska intuicija mi govori da će biti zanimljivo u ovom 11. sazivu. Gospodu, hvala na večerašnjem gostovanju. Hvala vam na pozivu. Cenim da žurite pogledati utakmicu. Da, zato vas neću više zadržavati. Hvala i vama što ste bili uz još jedan pravac. Ostanite naravno uz Pink 3, ono što sledi je regionalni dnevnik, a sutra sa vama u ovom studiju kolega Predrag Sarapa. Prijatno. Različite hipoteze, ali te hipoteze je jako teško dokazati. Pogotovo ukoliko imate subverzivno delovanje obaveštenih službi, što savremene obaveštene službe najviše razvijaju kapacitete da države pokoravaju bez krvi, da se interesi određenih grupa. Dakle, to je gospodin Rističević dobro primetio, dakle, da to vrlo retko vi možete reći da određena država to čini. To su u pitanju uglavnom određene interesne grupe unutar nekih država koje, koristeći različite mehanizme, trude se da ostvare svoje interese, pre svega svoje finansijske i ekonomske interese na određenim područjima. Tako da, kada je Srbija u pitanju i kada je ono što se nama u prošlosti dešavalo, mi možemo postaviti čitav niz različitih hipoteza, ali ćemo ih teško dokazati, pošto te službe se zovu i tajne službe. Te operacije se zovu tajne operacije. Dakle, to nije ono što mi možemo golim okom, čitajući novine i gledajući televiziju, da vidimo. Na kraju vidite posljedice koje su se dogodile. Zato kažem, bez naravno namere da širim bilo kakvu paranoju ili da, ne znam, se ovdje svi pretvaramo u balkanske špijune, ali činjenica da se Srbija nalazi na jednom vrlo trusnom području, da je nestabilnost svuda oko nas, da procesi koji se dešavaju u Srbiji mnogima smetaju. Dakle, prosto vi ako dobijete čvrstu i snažnu državu na Balkanu, to mnogi koji su pljačkali ovu zemlju u posljednjih par decenija, to će mnogima izbiti novac iz džepa. Ja se tu uvek fokusiram na ovaj najvažniji organizovani kriminal u Srbiji, koji je na svu sreću od 2012. godine je njegov uticaj u zemlji značajno smanjen. Međutim, on nije do kraja pobeđen i on će pokušati da na najrazličitije načine se vrati. Ako vidimo različite medijske hajke koje su vođene i protiv premijera Vučića i protiv vlade, dakle, vi nemate koliko je samo različitih afera izbačeno, koliko je najnižih, najprimitivnijih napada do sada izvršeno. Dakle, to je sve ako uzmete od 12. godine do danas. Ako samo u tom delu analizirate, trebale bi nam, ne bi do jutra završili, dakle, da vidite samo 1., 2., 3., 5., 7. afera koje su fabrikovane, najrazličitije informacije i dezinformacije koje su se pojavljivale. Vidjet ćete u svemu tome jednu nit. Vidjet ćete da je to nije niti slučajno, niti da je to, ne znam, plod mašte nekog novinara ili urednika, već da iza svega toga stoji jedna dobro organizovana priča. Ali znate kako, ja često mojim studentima kažem da država koju koja bude srušena subverzivnim delovanjem nekih grupa, takva država i treba da bude srušena. Dakle, ona država koja ne uspe da se odbrani, ona i nema kapacitet da bude država. Dakle, kada je Srbija u pitanju, oni koji imaju nameru da Srbiju poruše na taj način, u tome sigurno neće uspeti. Srbija je preživjela i gore stvari od samo u prošlom veku šta smo prošli. Opstali smo i 90-ih i Srbija će nastaviti da postoji. Srbija je danas jaka i stabilna država i svako ko krene na nju mora da zna da će se suočiti sa vrlo ozbiljnim i vrlo žilavim neprijateljima. Zanima, šta će novoformirana vladajuća većina u Vojvodini zateći kada bude počela da lista neke papire i otvara neke fijoke? Pod uslovom da ti papiri nisu već krenuli u one mašine za uništavanje. Ja pretpostavljam da će zateći mnogo toga, nego samo da završimo oko bezbednosti, da to uporedim sa 27. martom. Dakle, svi znamo da je za nekoliko stotina hiljada funti britanska obaveštajna služba to uradila, Srbi su ušli u rat, pri tome izgubili čini mi se 17% stanovništva. Ali vi ogromnu većinu Srba nećete uveriti u to, ni uz hiljada dokaza koji postoje. Sad pogledajte koji su... Mi ćemo reći ne, to je bilo spontano, narod se okupio, narod je rekao bolje rat nego pakt. Bilo je komunistički, bilo kako da je bilo, se odnosilo na funte. Dakle, nesumnjivo je da svi izvori potvrđuju da su u pitanju bile britanske funte i da, zahvaljujući britanskim funtama, tada je to izgledalo da je to, ne znam, bolje grob nego rob i tako dalje. Tada je to izgledalo spontano, međutim, kasnije se ustanovilo da su ipak tu radile britanske funte, to što rade danas opet britanske funte i dolari. 0,8% je izginulo Engleza, a zato je izginulo 17% Srba. Naše je pitanje da li mi želimo da živimo za sebe ili da ratujemo za druge. To naš narod treba da odluči i na to sam ja u obavezi da ih upozorim. S tim u vezi što je, recimo, zaštitnik i poverenik ili zaštićenik i poverenik, gledalci svakako znaju zašto kažem zaštićenik, su nedavno dobili 80.000 funti za izradu modela zakona o uzbunjivačima. Izrada modela zakona o uzbunjivačima košta jedan bunt papira, jedan kompjuter i jedan štampač. Je li tako? Šta tu košta 100.000 evra, odnosno 80.000 funti? To je drugi naziv za neki plaćeni posao, za preuzete obaveze koje neko kasnije mora dodati. Nepunih mjesec dana kasnije, a ja sam glasao i protiv zaštitnika i poverenika, uprkos tome što je čak i vladajuća većina želela da izbegne neke sukobe sa njima, te nezavisna regulatorna tela i tako dalje, ona su nezavisna od nas, od nekih drugih izgleda nisu. Mjesec dana iza toga su se uspravila obojica, i poverenik i zaštićenik, i udarila na sopstvenu vladu. Pri tome su obojica davali političke izjave sa pozicije nezavisnog regulatornog tela i organa, iako im je to zakonom ugrađeno i zabranjeno da daju političke izjave. I ja vas pitam koliko ostao zaštićenika, namerno kažem zaštićenika, dobili političkih izjava od tada, od kad su proradile britanske funte. Dakle, on je jedan od onih elemenata koji je uzet da ruši stabilnost sopstvene države i pri tome ta velika moralna gromada ne zna kada treba da stane. Dakle, on se uključio u neku kampanju direktno iz državnog položaja i pri tome ima 300.000 i nešto dinara platu. I sad mi očekujemo, najsiromašniji su i najtvrđi u veri u državu, sad mi koji plaćamo te poreze od koga on prima platu, gledamo kako on prima te funte i nekažnjeno ruši taj integritet, jer po Bogu, razumeš, on se zalaže, ne znam, za neke slobode. Ono što ćemo mi naći u Vojvodini, ja ću navesti jedan primjer. Ovo su nove tehnologije koje je radio Pajtić. Firmi, da ne bila neka reklama, su dodelili za nove tehnologije proizvodnja pogrebne opreme. 20 miliona dinara, ali interesantno da se kredit vraća pokrajinskim organima i organizacijama u robi koju ta firma proizvodi. Dakle, oni su dali proizvođači pogrebne opreme. Malo morbidno zvuči. 200.000 evra, dakle, nije ništa tajno. Nije ni zaposlio tih 20 radnika koje je trebalo za nove tehnologije, zamislite proizvodnju pogrebnih opreme, s tim da se kredit vrati pokrajinskim organima i organizacijama u proizvodima koji ta firma proizvodi. Ona sem venaca i kopčega i krstova ništa drugi ne proizvodi. Obilje takvog materijala ćemo naći. Naći ćemo razne dilove i poslove. Ovde je potpredsjednik ovim šupama, je potpredsjednik proizvodio ajvar i slatko. Znači, bez ikakvih rješenja i tako dalje. To je u Markovini kod Aleksandrovca. Dakle, u Markovini kod Aleksandrovca. Ali potpredsjednik čega? Koji tvrdi, molim, potpredsjednik vojvođanske vlade, potpredsjednik stranke koju neko zove demokratska, mada se ona samo zove demokratska. Ona povodavno nije demokratska, baš zahvaljujući tom rukovodstvu. Ovo su mleka i jogurti koje on isporučivao. Ovo je moja roba koja je zatečena u magazinu, koja je isporučivao Kliničkom centru Vojvodina, pri tome nije imao ni HASAP, ni rješenje i tako dalje. On je naravno koristio onaj servis, dakle, vi imate javne servise koji su trebali da rade onako kako narod želi na izborima. Narod preneo suverenitet na određenu političku stranku jer je država zajednica ljudi. Oni na izborima svoj suverenitet prenose preko nas na vladu i narod je tako odlučio. Međutim, čovjek koji je tvrdio da je dobio 30%, taj isti potpredsjednik na tom njihovom servisu je dobio stvari u Inđiji 7,8%. Dakle, rekao je da ja reketiram upravu za veterinu, ja ne reketiram nikog, ja raketiram tu Demokratsku stranku, odnosno pokušavam da ih na neki način pročistim, oslobodim tih balasta. Dakle, ti javni servisi koji se pojavljuju i koji zamagljuju suštinu da je ova zemlja surovo opljačkana za vreme njihove vladavine. U Srbiji to bilo do 2012. Na teritoriji Vojvodine to činjeno sve do 2016. godine. Dakle, ovo se dešava na kraju njihove vladavine u Vojvodini. Onda možete da znate šta su radili, možete zamisliti šta su radili u posljednjih 16 godina. Ti javni servisi koji naravno su njima bili dostupni, ja nisam bio uživo gost na RTS-u, a da nije bila izborna kampanja od 2000. godine, dakle oni izađu i recimo naprave klin čorbu. U klin čorbu ubace premijera i ubace nekoliko ministara imenom i prezimenom i dovedu jednog poznatog zabavljača, neko bi rekao i klovna, da pri tome uživo u novogodišnjem programu kuva klin čorbu i onda sutradan izađu i kažu da u ovoj državi postoji cenzura. Nađite mi jednu državu koja je tako na otvoren način ismela svoju aktuelnu vladu, bilo koji javni servis u svetu je da je to učinio, pa onda oni koji pričaju o cenzuri, da cenzure ima, o njoj se ne bi pisalo, pričalo i emitovalo, onda ćemo i dati za pravo. Zašto to govorim? Vezano za ovu prvu temu. Jer ukoliko želite da oborite neku državu, ukoliko želite da ponizite njihove građane, ukoliko želite da od toga napravite drugorazredni i trećirazredni protektorat, prvo ćete tu državu proglasiti nedemokratskom. I ja vidim te napore ovih marginalnih grupa koje su silom prešli cenzus, vidim napore tih marginalnih grupa da dokažu da je ova zemlja diktatorska i da su oni neki borci za slobodu i na takav način naprave ulaznicu za malo veće nemire. Ja i dalje tvrdim da Srbija jeste meta tih raznih interesnih grupa, ali zahvaljujući nekim potezima koji su predupredili sva ta nastojanja, oni nisu uspeli da odrade onu vrstu posla za koju čak ja verujem da su plaćene. Već sam izneo primere da su dva nezavisna regulatorna tela, odnosno poverenik i zaštićenik, primili za projekat koji je nosio rolnu papira ili šta je tu trebalo, bunt papira i kompjuter, primili 80.000 funti i gledaj čuda, baš su oni danas najglasniji u tome kako ne znam šta je sve vlada uradila, te zaustavila 2 tramvaja, te tamo su neke 3 kuće u kojima su kupljeni narkomani, koji su trebali da se ruše, srušeni, te zakon o poljoprivrednom zemljištu. Nema nečega da vlada radi, a da oni oko toga ne naprave neke svoje manifestacije koje treba da govore o neslobodi. Dakle, kad neko izađe na njihov servis i kaže to što je već rekao, kad neko, čak pacijente, njihovo zdravlje ugrožava i pri tome dođe i kaže, valjda je to autoprojekcija, da neko reketira neku upravu za veterinu, ja čak ne znam ni gde je ta zgrada. Nikada nisam ušao, dakle mogu da idem na poligraf. I neko to dođe i izjavi. Šta da kažemo o novinaru koji je besan zbog toga što u Inđiji zove se Nikola Gruevski, koji radi na jednoj televiziji, koji dođe i kaže ovako, kaže, batinaši i bitange, ostavite Srem na miru. Jer smo se usudili da predamo izbornu listu na teritoriji Inđije pod rednim brojem 1, prevod Demokratske stranke. Izborna komisija, kad smo doneli izbornu listu, je rekla mi ne radimo više, su čekali izbornu listu Demokratske stranke, hteli su da ukradu i naš broj. Ukrali su mnogo toga, ti Pelješanovići, Varajići, Mutibarići i tako dalje, pa su onda hteli da ukradu broj izborne liste da bi na takav način tuđim glasovima zadržali vlast u Inđiji, međutim i tu lokalnu vlast su izgubili, ali me čudi da je jedna gromada od novinara na onom poznatoj televiziji, čiji je vlasnik u krajnjoj liniji David Petraeus, koji je nekad bio šef CIA i komandant vojnih snaga, to me kolega malo bolje zna. I zamislite ga da vam poruči, batinaši, bitange, ostavite Srem na miru, a pri tome izbornu listu su predavali doktor Komazeć, da ne nabrajam sva imena, bivši odbornici, kandidati, pa čak i moja malenkost, i sve vreme je bila prisutna i policija koja nije našla ni jedan primer remećenja javnog reda i mira. Nikada se ova kuća, naravno, nama nije izvinila za ponašanje svog novinara i komu je dao za pravo da bilo koga nazove batinašima i tako dalje. Ja ne kažem da novinari treba da kleče, ali ne sme ni da kmeči na ovaj način, da kmeče, odnosno da vređaju druge ljude, tim pre što oni svaku našu duhovitost pokušavaju da predstave kao uvredu, posebno moju, a ono vređanje koje mi doživljamo u Skupštini, a ja se nadam da kolega neće u prilici biti da to upozna, stoko, đubri i tako dalje, šta su nam sve dobacivali, onda kad Koka Mladenović izađe i kaže ja želim 6. oktobar, da, naravno, želim krv i tako dalje, onda je to duhovito, ubiše se neki, onda je Savez za borbu protiv korupcije. Dakle, kad govorimo o tim elementima, znate li koliko oni treba da imaju članova? 13. Prvo 15, pa 11, pa 13. Znate li koliko sad imaju? 6. Od tih 6, Saša Radulović ili Radulović, mislim dobro zapamtio, dakle, on kontroliše 2. Jedan je Dušan Slijepčević, njegov advokat, a druga osoba je Mile, ne mogu sad tačno da se zove, da setim kako se gospođa zove, ali ona je radila kod njega u ministarstvu. Dakle, ja vas pitam, koji je to autoritet i koja to vrste maske za političke aktiviste koji su se pozicionirali, pa čak i delovi tužilaštva i sudstva, koje je 2009. godine deformisanom reformom je ušlo, tu su neka vrsta političkih aktivista. Ja to zovem drugopozivci i trećepozivci Demokratske stranke. Kad ovi u Skupštini, kad na izborima ne mogu ništa, onda se aktiviraju ti drugopozivci i trećepozivci sa zadatkom da ovu državu proglase diktatorskom i ne znam kojom već, a ne skidaju se sa medije, dakle ima ih daleko više nego mene, da je proglase nedemokratskom, da se cenzuriše, samo zato da bi oni stekli priliku da budu borci za neka ljudska prava i da se onda nastavi dalje. Vi svakako znate kako to ide dalje. Dobro, nije davno bila 89. Neko će reći bila je. Sećamo se Bukurešta. Upravo ovo o čemu je gospodin Rističević pričao. Diktator, čovjek koji je u jednom trenutku na svom kongresu saopštio da Rumunije više ne duguje ni, tada su bile marke, ako se ne varam, ni jednu marku međunarodnim institucijama i da je od tog trenutka Rumunija kreće svojim putem finansijskim. Nakon par dana je streljan. Pa, kako, to je sad je, da li je ta njegova izjava bila tačna ili nije tačna, to je također sporno, jer ima dosta onih koji tvrde da to apsolutno nije bilo istina, što je on izjavio. Sad, činjenica da je Čaušesku bio diktator, znači nije on bio neki, mnogo je on zla napravio u Rumuniji, tako da generalno gledano... Zašto je danas njegov grob najuređeniji? Pa nema spora da ljudi prema... Znate kako, i Hitlerov bi grob bio uređen da se zna gde je. Znači, koliko imate onih koji danas Hitlera veličaju i govore, nego ne smeju, Nemačka jaka država, pa ih hapsi zbog toga. Dakle, ne možemo baš svaki protest, ne možemo svaku pobunu proglašavati za nekakvu zaveru i tako dalje. Mislim, prosto postoje određeni procesi koji se dešavaju. To što se desilo možemo gledati od poljske solidarnosti pa preko svih onih događaja 80-ih godina, pada Berlinskog zida, dakle i rušenja socijalizma. Dakle, naravno da su socijalističke zemlje, ako govorimo o tome, bila i tekako pod snažnim pritiskom, jer hladni rat je zapravo bio sukob dve velike ideologije u to vreme. Nema sumnje da su zapadne sile i tekako radile na urušavanju istočnoevropskih zemalja, odnosno njihovih režima, kao što su istočnoevropske zemlje pokušavale da sruše u Evropi i u Sjedinjenim Američkim Državama njihove sisteme. I hapšeni su špijuni jedne i druge strane i tekako tokom 50-ih, 60-ih, 70-ih godina. Ali prosto socijalizmu je došao kraj, on više nije imao rešenja ni za šta. Dakle, to je bila, ajde da kažem, jedna igra koja se završila tako kako se završila. Dakle, mi mislim da ne treba da vučemo apsolutno nikakve paralele sa Rumunijom i sa onim što se tada dešavalo, jer Srbija je država koja u ovom trenutku širi svoje kapacitete. Srbija je država koja ekonomski napreduje. Srbija je država čije su institucije sve jače. Dakle, i ako pogledate sve pokazatelje od ekonomskih... Stvari rade zbog Srbije. To je ono što ja mislim. Veće posljedice smo izbegli zato što nismo kao političko rukovodstvo, pre svega vlada Republike Srbije, pa i predsjednik Republike Srbije, zato što je ta politika bila izbalansirana i što su je građani prepoznali. Teže posljedice smo izbegli upravo iz tog razloga, jer oni koji su na imperijalan način izvozili demokratiju, govorim, su nas doveli u poziciju da ono što je narod ceo, 90. godina kad su nas polje ugrožavali, dakle, narod je hteo da dobijemo demokratiju i tržišnu ekonomiju, a dobili smo monopole i dobili smo monopole koji su nam izrodili korupciju, a korupcija na određen način 2000. godina kad su nas unutra potkradali, ovi koji su zajedno sa mnom došli na vlast, oni su uzeli vlast, ja sam ostao u opoziciji. Dakle, u toj situaciji smo dobili korupciju koja je pojela državu i u ovoj državi 2012. godine nije bilo države. Posle promjena, očigledno je da je država povratila deo svog suvereniteta i integriteta i najvjerovatnije da oni koji su isplanirali da jugoslavenske narode, a izvozom plemenske demokratije, ono prepisivanje ustava, razvlašćivanje bivše SFRJ, stvaranje nekih plemenskih država itd., oni su planirali da nas podeljene koriste jedne protiv drugih, međutim, njih je iznenadila politika koja je nudila pomirenje u regionu i nudila da nas više ne koriste jedne protiv drugih i mislim da na određeni način je veća meta rukovodstva Republike Srbije zbog pokušaja da uspravi svoju državu. Naravno da se nismo uspravili skroz, jer da bi se neko uspravio, mora ponekad malo i da se sagne. Pokušaj povraćaja integriteta, neuvođenje sankcija Rusiji, onda izbjegavanje rezolucije o Srebrenici, izbjegavanje UNESCO. Dakle, to su doživjeli određeni krugovi, ne kažem svi, jer u politici nije bitno šta su nam rekli, već šta su prećutali i kada su to prećutali. Dakle, to je na određenim krugovima doživljeno kao neprijateljski stav i ja ne mogu da verujem da mi neko prčka toliko mnogo oko njive i da ga ja primećujem oko moje međe, a da se to neće preneti na moju među ukoliko i dalje ne budem pazio na to. I ja mislim da su oni iskoristili čak više sredstava da ubaci u Srbiju i da je na određen način izvršena prilikom upada u RIK svojevrsna agresija. Jer ukoliko vama, recimo, ajde uzmemo na primjer, da je savjetnik naše ambasade u Vašingtonu upao u Republičku izbornu komisiju, centralnu izbornu komisiju Sjedinjenih Američkih Država, kako bi to Sjedinjene Američke Države doživjele. Mi smo za vreme izbora doživjeli da savjetnik Američke ambasade... Sve da budem, da vas prekinem, verovatno bi bio izveden sa lisicama na rukama. Vi mislite da ja mislim na gospodina Kradulovića? Ne, mislim na... Evo, recimo da to vaši gledalci sami zaključi. Dakle, neko koji je registrovani savjetnik Američke ambasade, koji je vođa neregistrovane političke stranke i upao u našu centralnu izbornu komisiju za vreme zasedanja rada izborne komisije. Ja to vidim kao neku vrstu agresije. Ona jeste. Jednog službenika Američke ambasade na suverenu zemlju i njene institucije. Dakle, ima mnogo naših činovnika koji su već uvučeni u te neke razne priče. Postoje razne nevladine organizacije, NUNS-ovi, UNS-ovi, udruženja novinara, Ala Sejdinović, Gruhonjić i tako dalje. Ja kao seljak čovjek vidim da tu postoji zajednički napori da se taj povraćaj integriteta koji je nesumnjiv i koja je vlada Republike Srbije zajedno sa predsjednikom Republike Srbije, ali tu pre svega vlada vodi spoljnu politiku i ima najveće zasluge za to i povukla je mnogo tih poteza koji idu u korist pomirenja u regionu. Mislim da su oni to doživjeli kao metanje njihovih krajnjih planova i da su uložili čak više sredstava ovdje, već zahvaljujući pre svega i tome što je narod posle 2000. godine svestan da se to može namontirati iz polja, zahvaljujući rukovodstvu i spoju naroda i rukovodstva, ta situacija je izbegnuta, uprkos činjenici da su mnogi od njih, evo ovaj Janko što je, Karamarko ste rekli, kod nas je bio Karajanko Veselinović, koji je surovo pokrade na izborima zajedno sa grupom Sanda i pacijenti i tako. To je sve ona grupa, niko se od njih oznojio nije i nikad nije bilo dosta. Dakle, mi to tako vidimo, oni su uložili, odgovarajuće napore da u proleće, Đurđevak zeleni, odnosno dovari zeleni ili kako se to zove, naravno svima njima osim meni, oni su pokušali to da opravdaju i ja mislim da tih intencija... Vama su valjda zelene njive. Molim? Vama su valjda zelene njive u ovom... Pa, slušajte, mi seljaci zemlju doživljavamo drugačije, mi ne hodamo za žutom patkom i ne vidimo da... Mi svoju državu čuvamo, mi uzmemo onaj grumen zemlje, mi zamislimo da je to naša država i mi to pažljivo čuvamo. Drugačije mi doživljavamo državu nego što to rade u Beogradu. U Beogradu je ludilo politike, to su razne veštačke teme. Zakon o poljoprivrednom zemljištu koji nam garantuje neke investicije odjednom bio problematičan. Imate skup, imate zaustavljena 2 tramvaja, to je cijela revolucija. Niko neće da kaže da je neko napravio neprijavljen skup i da je to vlast tolerisala, ne želeći da urade ono što su oni uradili kada je bio neki protest na Trgu Republike gdje sam ja bio sa suprugom, gdje su ubili čoveka na 15 metara cokulama. Dakle, nisu oni toliko bili miroljubivi, mi smo krajnje miroljubivi prema njima i ja dajem za pravo vladi Republike Srbije da povuče neke poteze koje su protiv SNS-a većinske stranke. Dakle, ona okuplja sve one, čak i neke protivnike, da bi smanjila broj neprijatelja, da bi uvukla u sistem, da ne bi iscurili van Republike Srbije, da se ne bi borili za neke druge interese. Ja mislim da vlada radi pametno, da pri tome stranka gubi na određene poene, da daje šansu svima da se uključe u odbranu suvereniteta, integriteta i povraćaj stepen po stepen, korak po korak, dakle, da se povrati suverenitet kakav ova država zaslužuje da ima. I ja mislim da u ovom trenutku spoj naroda i rukovodstva je najbolji garant da se neće desiti ono što je razna sandinistička grupa zajedno sa svojim pacijentima zamislila. A moram vas da pitam, neki tvrde da je zapravo Savezna Republika Jugoslavija, kasnije samo Srbija, bila dobar eksperiment pojedinim zapadnim zemljama za ono što se kasnije događalo na Bliskom istoku i Severu Afrike. Prvo bombardovanje, a onda uterivanje demokratije. Od Iraka do Libije, do Sirije pokušaja, do Tunisa, mislim bili smo svedoci toga arapskog proleća, a sada se nama ovde nameće jedan novi termin, balkansko proleće. Ko priželjkuje balkansko proleće? Koje je naravno asocirano ono što se događa. Svakako da postoje oni koji priželjkuju da se balkansko proleće desi i oni koji na tome rade. Dakle, mi vidimo zaista veliku nestabilnost u zemljama oko nas i to je ono što svakako treba da nas zabrine i to je ono što mi moramo u ovoj zemlji ozbiljno da pratimo i da uzimamo ozbiljno u svim svojim analizama. Dakle, počevši od vlade Republike Srbije kao najodgovornije za vođenje zemlje, pa do celokupnog obaveštajno-bezbednostnog sistema, čiji je posao da prati takve pojave. Ali, naravno, kada govorimo o načinima na koji se subverzivno deluje prema određenim državama, ljudi to, ajde kažem, vrlo uprošćeno svode na delatnost službi bezbednosti. Međutim, savremene subverzije su mnogo šireg zahvata i tu se zapravo najviše udara na ekonomiju, udara se na kulturu, udara se na identitet i na mnoge druge, praktično sve oblasti društvenog života. I ukoliko jedno društvo, namerno kažem društvo, a ne država, nije dovoljno spremno da se odupre toj vrsti, da kažem, soft agresije, onda je ono u velikom problemu. I to je ono što treba građani Srbije jako dobro da znaju, da se država štiti i u poljoprivredi, i u finansijama, i u kulturi, i u medijima. Dakle, ako sedimo i očekujemo da to isključivo uradi, ne znam, bezbednostno-informativna agencija ili vojno-bezbednostna agencija, koje svakako imaju vrlo značajnu ulogu u zaštiti države od te vrste ugrožavanja, onda nećemo biti uspešni u toj odbrani. Dakle, jako je važno imati svest o tome da postoje razni oblici kako se jedna država može ugroziti. Imamo čitav niz primjera u svetu. Vi ste pomenuli ovo arapsko proleće, dakle, o njemu su potrošene tone mastila i papira da bi se to objasnilo i mi imamo manje više opise, ali nemamo objašnjenje te celokupne pojave i kada o svemu tome govorimo, vrlo lako je postavljati. Ako pogledate i stanje bezbednosti zemlje i ako pogledate naš ugled u svetu koji postoji, jasno je da Srbija... Da, ali kada se pojave međunarodne ekonomske organizacije koje pohvale ekonomski napredak Srbije, uvek se nađe bar 3 glasa sa ove strane koje kažu, ma to nije tačno. Pa naravno da ne možete očekivati... Laže vlada. Ne možete očekivati od opozicije da vas... To tako u diktaturi. Ma naravno, te priče o diktaturi su gluposti. Dakle, Srbija, zna se šta su diktature, postoji u teoriji objašnjeno, imate indikatore, pokazatelje koji govore da jedna zemlja diktatura... A dobro, dajte mi definiciju cenzure. Pa znate kako, cenzura je kada državne... Kada postoji, znači cenzura može biti, kada postoji državni cenzor, državni službenik koji određuje šta se može napisati u novinama, šta se može reći na novinama. Da li je državni sekretar neko ko predstavlja državu? Svakako. Da li je državni sekretar u Ministarstvu pravde jedno duže vreme sedeo u jednom dnevnom listu dok je vlasnik bio u zatvoru, a sin se trudio da ispuni zahteve tog državnog sekretara? Da, čuli smo za taj slučaj. A kako se tad nije pričalo o cenzuri? Znate kako, mi smo imali cenzuru mnogo goru, odnosno 10. i 11. godine, svi se dobro sećamo šta se dešavalo, na koji način su tada vesti puštane i tako dalje. Danas vi imate brojne primere da apsolutno bez ikakvih posledica možete izaći i reći šta god hoćete protiv vlade, protiv premijera, protiv bilo kog ministra. Dakle, govoriti o cenzuri u Srbiji, možda postoji cenzura u onim medijima koji su pod kontrolom određenih političkih faktora ovde, ali... Prosto govoriti o cenzuri u Srbiji je apsolutno besmisleno. Druga stvar, koje su to slobode koje se u Srbiji guše? Medijske slobode, vi ste iz medija, ja nisam primetio da se guše. Pročitao sam, u ovom trenutku vi imate, ako pogledate i štampu i ako pogledate televizije, vi imate mnogo više ne antivladinih medija nego što imate vladinih medija. Ako govorimo o kršenju ljudskih prava, ja nisam naišao ni na jedan primjer da je u bilo kom sudskom postupku... Da li znate da je gospodin Pajtić danas prilično hladnokrvno uvredio televiziju Pink tako što je našem novinaru prvo odbio da odgovori na pitanje? Dobro, što je njegovo pravo, da se razumemo. Njegovo pravo, da. A onda je na pitanja zašto vi, gospodine Pajtiću, odbijate... Zavisno, to nije njegovo pravo. On je još uvijek predsjednik pokrajinske vlade. On ne može da ne odgovori novinara ako neće. Ako neće, on može da ne odgovori. To je njegovo pravo da odgovori ili ne odgovori. Nosioci javnih vlasti, javnih ovlašćenja bi morao da odgovori. Ali onda je rekao jednu goru stvar. Na pitanje našeg novinara zašto ne želite da govorite za pojedine televizije, ne okrenuši glavu, on je rekao pa vi niste televizija. I šta onda? Kako reagovati na to? Ja otprilike tvrdim da cenzure ima, ali obrnute, ovdje je vlast u cenzuri. Ovo je jedinstvena država da je gotovo vlast u cenzuri. Sad vi pogledajte koje sve elektronske medije kontroliše na određen način opozicija ili oni koji staju iza njih. Pogledajte, jedna, prva, ona... Da ne nabrajem sve te televizije, da ne bude reklama, i sada im smete jedna privatna. Dakle, u RTS-u već znamo ko je urednik, ko je direktor i tako dalje. Svakako nisu naklonjeni nama. Nenad Stefanović je bio naklonjen, koliko ja znam, Građanskom savezu ili tako nekoj političkoj opciji. Direktor televizije, gospođa Olja Kovačević i tako dalje. Svakako nisu oni koji su... Niste rekli, niste bili 16 godina na RTS-u. Ne, nisam bio 26 godina, nisam bio uživo, iako se od 90. godine bavim politikom. A koliko vi niste bili na RTS-u? Pa ja od 12. godine sam bio pozvan samo jednu snimanje, jedan prilog da sam nešto rekao. Od 12. godine, od kad sam učestvovao na izborima... Niste mnogo bolje prošli. Pa ne, ja od kad sam, odnosno od 11. godine, nekoliko sam imao izjava protiv tadašnje vlasti. Učestvovao sam na mitingu Srpske napredne stranke ispred Savezne skupštine i od tada je... Nije u poljoprivrednim emisijama. Dakle, nikad je tema bila poljoprivreda, ni tog puta me nisu zvali. Iako sam predsjednik odbora za poljoprivred 2 godine, nijednom uživo nisam bio ni jednoj emisiji RTS-a i to govori o tome da na određen način delovi vladajuće većine su u nekoj vrsti cenzure. Ja se nisam žalio čak nikad je nije bilo. Dakle, kada mi je 97. 8. godine po SPS zahtevu skidan tom, pa kad se ja pojavim u Skupštini, kaže, poštovani gledalci, vi koji ste se kasnije uključili i tako dalje. Dakle, ja se nisam... Da vam prepričamo šta su rekli prethodni. Žalio ni onda, dakle, nisam se žalio ni sada. Tužno je, dakle, ja ne progonim, niti im pada na pamet da se progoni članovi Demokratske stranke. Ja bi prvi ustao u njihovu odbranu. To što se progoni na određen način jedna grupa lopova koja je za sebe prisvojila jednu stranku, pri tome njihova izborna lista, neko je to napisao, izgleda kao da se sastavili sudski pozivari. Dakle, na takav način treba tumačiti izjavu gospodina Bojana Pajtića, koji je svakako taj jedan od prvi koji će biti pozvani na neku odgovornost. Ja verujem da će Demokratska stranka, koja se sad samo još toliko zove, ja se ne borim protiv Demokratske stranke, protiv onoga što je ona postala, smoći snage da otkloni takvu vrstu ljudi koji će nažalost sada biti u parlamentu jer su iskoristili svoje debele novčanike. I gospodin Pajtić kada daje takvu izjavu, on ne razmišlja mozgom, on razmišlja novčanikom. Oni misle ako su napunili svoje novčanike da imaju pravo da maltretiraju novinare kako oni žele. Ali ukoliko neko neoprezno nešto kaže i napravi jednu ružnu pošalicu, čak zbog toga bude smenjen, u takvim situacijama su oni veoma agresivni i zato ja kažem, svaka naša duhovitost za njih je uvreda, a sa druge strane, sve što oni nama kažu, vrlo uvredljivo, oni smatraju to rečeno na duhovit način. Ja ozbiljno ne bi uzimao gospodina Pajtića, međutim, treba uzeti one koji su iza veoma ozbiljno ih ceniti i proceniti, vući u napred poteze koji će kao da sada onemogućiti da određene interesne grupe ostvare preko njih svojim, setimo se onih vetrenjača i tako dalje, pa kaže lupa ko Pajtić za vetrenjačama, zamislio da je Don Kihot, dakle unapred preuzete obaveze gde su oni, kako nisu proizvodili električnu energiju iz poljoprivrede, stočarstva i tako dalje, već baš od vetra su nekom nameštali posao, pa pošto to nije uspelo, onda im je kriva ova vlada i tako dalje. Mnogo toga je gospodin Pajtić uradio, tako da me njegova izjava o medijima ne iznenađuje. Mene možda brine ono što može da stoji da mediji prenose poruku koju emituje kapital i vi imate da se u vreme privatizacije divlje predatorske određene grupe enormno obogatile, da one putem oglašavanja mogu da ucene čak možda i ovaj medij ili neki drugi privatne medije i da kažu mi se nećemo oglašavati na vašoj televiziji jer vi ne puštate gospodina Pajtića koji je najbolji, najlepši i tako dalje i mi hoćemo da vi u buduće budete ogledalce koji će reći da je Goran Ješić najlepši, najbolji političar na svetu. Ukoliko to ne uradite, mi vas nećemo oglašavati, a svedoci smo da su oni vlasnici i tekako zajedno sa svojim prijateljima, tajkunima, sa kojima idu po Maldivima, treba rupije troše tamo, treba pitati Balšu. Ja tvrdim da Demokratska stranka, ono što je ostalo od nje, sa ovim rukovodstvom može da pobedi samo na Maldivima, jer tamo ih izgleda više ima nego ovde, tamo je mali broj birača, možda tamo osvoje neku vlast. Ovde je to gotovo nemoguće i oni to znaju. I oni koji povlače konce za tim lutkama, ja ih prepostavljam da su to kao ona lutkarsko pozorište, ko tu kao neki mapetovci, ko povlači konci iza njih, ja mislim da oni znaju da oni na izborima ništa ne mogu da urade i zato im daju instrukcije da to govore, to je diktatura, ne znam šta je. Tako da mene ta grupa koju ja zovem Drsanda i pacijenti, ona se preporučila da će biti materijala u Skupštini. Biće, gospođo, kad ti dođeš sa svojim pacijentima, onda će biti materijala i tekako za psihijatra, zato što je za mene prvo zanimljivo da prvo treba je zabraniti sama sebe leči, majke. Zato kad je neko na vlasti, on uđe u grupu, jedno pogledajte sad kad uđete, pogledajte gde je bila, u kojim odborima je bila gospođa koja je sad surovo protiv Evropske unije. Dakle, dok mi balansiramo, jer to moramo, ja mislim kad bi sad rekli goodbye Charlie da bi mi imali Ukrajinu na Trgu Republike i da mi pažljivo moramo da vodimo politiku izbalansirano da bi zadovoljili maltene svoje interese tako što ćemo se uklopiti ono što ste vi jednom rekli, Baja Pašić privezati naš mali čame. Dobroveče i dobrodošli u još jedan pravac. Prema najavama i prema zakonskom roku 4. ili 5. jun biće dan kada ćemo upoznati ovaj 11. najnoviji saziv Narodne skupštine Republike Srbije, a tog dana počinje da teče i zakonski 90-dnevni rok za formiranje nove vlade, mada prema svim najavama čini se da će taj rok biti znatno kraći, tako da će jun mesec biti zapravo mesec u kome ćemo dobiti i novi parlament i novu vladu. I čini se sve nekako teče normalno i legalno, a za to vreme u regionu. U Hrvatskoj već duže od 3 nedelje nema kvoruma za zasedanje sabora, a Hrvatsku trese i najnoviji skandal Karamarko, bračni par Karamarko, tako da se spominju čak i novi vanredni izbori. U Skoplju je danas Ustavni sud poništio odluku o raspuštanju parlamenta, te se isti sastav u toku popodneva i odložio izbore koji su već bili zakazani za 5. jun, jer su se navodno za njih prijavila samo jedna stranka, to je VMRO, DPMNE premijera Nikole Gruevskog, i takvi izbori ne bi bili priznati ni od Evropske unije, ni od ostatka sveta. U Podgorici posebna telenovela u kojoj je glavni glumac Ranko Krivokapić uz obilnu pomoć opozicije pokušava što duže da ostane na mestu predsjednika Skupštine, a čini se da mu je nekakav cilj zapravo 21. ovog meseca, kada će Crna Gora proslaviti godišnjicu proglašenja nezavisnosti, ne bili on valjda kao treći po važnosti čovjek u Crnoj Gori prisustvovao toj proslavi. Ono što se događa u južnoj srpskoj pokrajini čini se da ne treba posebno ni spominjati. Tamo od 25. augusta prošle godine, od kada je u Briselu postignut sporazum o zajednici srpskih opština, odnosno o sprovođenju sporazuma o zajednici srpskih opština, nijedna sednica Skupštine nije prošla bez suzavca. Čini se da su se poslanici Kosovskog parlamenta nagutali više suzavca nego što su menjali kravate za ulazak u taj parlament. I tako, gledajući sve ovo okolo, da ne zaboravim Republiku Srpsku, gde ono što pokušava da se predstavi kao opozicija, a zapravo čini vlast na federalnom nivou, ne bira sredstva, ne bi li oborila vlast u Srpskoj. Prilično, onako, bez gađenja za korišćenje nekih, ajde da budem nežna, fondova, uglavnom iz džepa Đorđa Soroša, o čemu smo mi imali prilike i da vidimo papire upravo na ovoj televiziji. Dakle, u poređenju sa svim tim, Srbija zaista deluje kao jedna mirna oaza. Nije li upravo to razlog što ovdašnja opozicija, koja je na ovaj ili onaj način diskutabilno je, ne bih ulazila u to, prešla cenzus, pokušava da nekako napravi sliku da je stanje u Srbiji potpuno isto kao i stanje u regionu o kome sam malo čas pričala. O tome večeras sa vašim i mojim gostima, a to su gospodin Marijan Rističević, narodni poslanik. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče, bolje vas našli. I gospodin Zoran Dragišić, profesor Fakulteta bezbednosti, također narodni poslanik. Dobroveče. Pa čini mi se da ste dobili od Republičke izborne komisije rešenje. Kad se potvrdi mandat u parlamentu. Dakle, da li je to što je Srbija trenutno jedina, kako rekoh, mirna oaza, upravo motiv onima koji su trenutno opozicija da tu sliku pokušaju da naruše i da nekako se stvori utisak da je potpuno ista situacija u Srbiji kao i u zemljama regiona? Pa, znate kako, opozicija od onog trenutka kad se završe izbori pokušava da obori vlast i da oni dođu na vlast. To je potpuno legitimno. Međutim, nisu sva sredstva u toj borbi legitimna i postoje sredstva koja su demokratska, koja su zakonita i legalna, i ona sredstva koja to nisu. Dakle, pokušaj da se od Srbije napravi Bosna i Hercegovina, da se napravi Makedonija i tako dalje, su apsolutno nelegitimni, jer vi se možete boriti i kritikovati vladu, kritikovati vlast, ali rušiti stabilnost države svakako nije ni legalno, ni legitimno, pa ako hoćete, to je jedan čin koji apsolutno nije rodoljubiv. Na svu sreću, opozicija u Srbiji nema snagu da Srbiju destabilizuje. Srbija je, na sreću njenih građana, veoma stabilna država i sve ovo što ste govorili o dešavanjima u regionu, ne treba zaboraviti da, ajde, često moje kolege vole da kažu da čitav Balkan funkcioniše po principu spojenih sudova, što nije netačno. Međutim, ako pogledamo šta se dešavalo u prethodnoj godini, od početka ove godine do sad, možemo vidjeti da je Srbija bila izvoznik stabilnosti. Nekoliko situacija u koje je Srbija uvlačena. Nešto su bile objektivne okolnosti, kao što je izbeglička kriza, gdje je Srbija zaista ne samo regionu, nego i Evropi pokazala na koji način jedna ozbiljna država se suočava sa ozbiljnim problemom. Ako se setimo Srebrenice prošle godine, kada je bio pokušaj, gdje je bio izvršen napad na premijera Vučića, setimo se na koji je način on reagovao. Taj napad je trebao da isprovocira i vladu Srbije, da isprovocira nestabilnost. Međutim, ako imate ozbiljne državnike koji ne brinu samo o nekim svojim rejtinzima i ne brinu o svojoj sujeti, već brinu o budućnosti države i naroda, onda se ta situacija smiri. Setite se onog mini carinskog rata sa Hrvatskom, gdje su Hrvati bili ubeđeni da oni kao članica Evropske unije, članica NATO-a imaju nenadoknadivu političku prednost u odnosu na Srbiju, pa smo vidjeli kako se to završilo. Da ne govorimo o procesu, o briselskom procesu, dakle, gdje također Srbija je ta snaga koja pokušava da situaciju izbalansira, da umiri. Posljednji događaj u Republici Srpskoj, ja sam siguran da je presudan značaj bio i poziv premijera Vučića, ali i njegove svetosti patrijarha, da se strasti smire, jer ne treba zaboraviti da Srbi u Republici Srpskoj ipak kao svoju maticu vide Srbiju i kao svog glavnog političkog lidera. Da, što je posebno dokazao gospodin Dragan Čavić, koji je poručio patrijarhu da crkva nije politička organizacija i ako želi da se bavi politikom, da se kandiduje na izborima i da bi se iznenadio koliko bi loše prošlo. Ali ne možete jednog političara poistovetiti sa čitavim narodom. Dakle, imali smo ipak sreću da vidimo da na tom mitingu jedna i druga strana je bila, govorim o građanima koji su se okupili, i mislim da je tu poziv premijera i poziv patrijarha bio zaista blagotvoran. Tako da ja preverujem da je Srbija ta koja može da pomogne u stabilizaciji regiona, nego što region može da destabilizuje Srbiju. Jer, znate kako, uvek je pitanje stabilnosti ili nestabilnosti. Nije, ajde, u nauci kojom se ja bavim, kada govorimo o bezbednostnom identitetu, uvek govorimo o izvorima ugrožavanja, dakle o bezbednostnim izazovima, rizicima i pretnjama koji ugrožavaju jedan entitet, i govorimo o kapacitetima tog entiteta, te države, da odgovori na te pretnje. Dakle, u ovom trenutku Srbija ima mnogo veće kapacitete za odgovor nego što su pretnje koje idu prema Srbiji. Tako da ja, eto, zaista ne želim da širim nekakav optimizam koji nema pokriće. Ovih nekoliko primjera koje sam samo kratko naveo ukazuju na to da građani Srbije nemaju razloga za brigu, da je Srbija stabilna zemlja, da imamo snažne institucije. Evo vidite, u Makedoniji izbori ne mogu da se zakažu, ne mogu da se održe uopšte izbori. Kod nas su izbori ipak prošli bez nekih velikih turbulencija, uz sve pokušaje da se ospori legalnost tih izbora. Upravo to sam htjela, gospodine Rističeviću, sa vama. Iskusan ste političar, dugo ste na srpskoj političkoj sceni. Ja sam iskusan poljoprivrednik. I iskusan poljoprivrednik, što je još bolje. Mi to vidimo malo na drugačiji način. Ja ne verujem da ono što se u regionu dešava se ne dešava i ne tiče Srbije. Ja mislim da podjednako, a čak i više napora, ti centri moći, razne interesne grupe, to ne moraju biti državnici, to može biti deo međunarodne zajednice, mogu biti interesne grupe koje su servisirale i određene političare na zapadu. Mislim da sve što rade okolo